Dobar dan svima, dragi prijatelji. Evo, radujemo se da smo se okupili u kraljevskom gradu Kninu na prvom hodu za život, obitelj i Hrvatsku. Sve zajedno nas okuplja ljubav prema svakom ljudskom biću. Znanost je odavno potvrdila da svaki ljudski život započinje u trenutku začeća. Temeljno ljudsko pravo je pravo na život. Što će nam sva druga prava ako ne poštivamo ono temeljno ljudsko pravo? Okupljeni smo u ovome pokretu ove godine u čak 12 gradova diljem Lijepe naše. Na tisuće i tisuće građana hoda u zaštitu i iz ljubavi prema svakome ljudskome biću. Ovogodišnje geslo je: ne zaustavljaj otkucaje moga srca, samo daj mi ljubav. Pobačaj zaustavlja otkucaje srca. Ako znamo da 18. dan od začeća u majčinoj utrobi već djetetu kuca srce. Sa 8 tjedana osoba u majčinoj utrobi ima formirane sve organe. Sa 10 tjedana ima svoj otisak prsta i ona žalosna činjenica da tijekom pobačaja dijete osjeća bol. Mi želimo isto tako stvoriti optimizam u našem gradu i u cijeloj domovini. To je zapravo ona Hrvatska koju želimo i ona Hrvatska prema kojoj idemo. I zato želimo poslati jasan zahtjev za zakonski okvir kako političarima na lokalnoj razini, tako i na nacionalnoj, da donesu zakon koji će zaštititi svaki ljudski život od začeća do prirodne smrti, jer svaki život je jednako vrijedan i svaki život oplemenjuje.